Ljekovite gljive koriste se već tisućljećima, osobito na Dalekom istoku, a njihovu moć potvrdila su u posljednjih pola stoljeća brojna znanstvena istraživanja širom svijeta. U Japanu i Kini postoje i službeni antitumorski i drugi lijekovi iz gljiva. Dr. Miko San, zdravlje iz gljiva, prvi je hrvatski i evropski proizvođač preparata iz ljekovitih gljiva i u samom svjetskom vrhu na tom području. Metodama moderne znanosti razvili smo i po vlastitoj recepturi proizvodimo 12 standardnih preparata. Te preparate koristili su tisuće ljudi u Hrvatskoj i drugim zemljama. To je prepoznato i na međunarodnoj razini. Na 4. i 5. međunarodnoj znanstvenoj konferenciji o ljekovitim gljivama prezentirao sam rezultate analiza korištenja velikih doza naših ekstrakata iz gljiva kod oboljelih od raka dojke, debelog crijeva i pluća. Korisnici su bolje podnosili kemoterapiju i zračenje, živjeli puno dulje i sa boljom kvalitetom života. Veće doze i dulje trajanje daju i bolje rezultate. 2004. godine sam saznala za dijagnozu karcinoma dojke. Cijeli svijet se srušio predavno. Tada sam od jednog kolege čula da postoje Miko San sa proizvodnjom gljiva koje koče rast tumora. Kemoterapiju sam, mogu vam reći, dobro podnosila. Imala sam malo nauzet, to znači nagona povraćanje, ali jako dobro sam prošla u odnosu možda na druge pacijente koji nisu koristili taj preparat iz gljiva. I danas potpuno sam bez simptoma, kao da je rukom bilo odnešeno. Mi vam možemo pomoći. Dr. Miko San, zdravlje iz gljiva.